Luka u Evanđelju kaže: ustaće mnogi lažni proroci i mnoge zavesti. Dakle, ne samo da će ustati lažni proroci, nego će mnoge zavesti. Razmahat će se bezakonje i ljubav će ohladnjeti, postaće hladna. Ali tko ustraje do svršetka, taj će biti spašen. I večeras zapravo, sve ono što ćemo pomalo govoriti i promišljati, naslanja se na ovaj izazov koji nam Luka prenosi, zapravo Isusove riječi, da će doći lažni proroci u različitim pakiranjima i oblicima, ali će i mnoge zavesti, to je ono što nas treba boljeti. Zavest će mnoge, razmahat će se bezakonje i nestaće ljubavi. To je zapravo početak pakla, kad nestane ljubavi. Ali tko ustraje do svršetka, taj će se spasiti. Dakle, kod prođe sve izazove, ne treba se ničega ni bojati ni strašiti, jer smo u Bogu jaki. E sad ću pročitati nešto što je davno primljeno kao nadahnuće Božije. Naime, postoji jedna domaćica, Ellen George, iz Massachusettsa u SAD-u. Ona ima podršku svoga biskupa, nekoliko kardinala, biskupa, svećenika. 1982. godine ona je u duhu spoznala, vjeruje da je Bog progovorio i sljedeće zapisala i objavila svijetu. Ovo spominjem iz razloga što ćemo kasnije vidjeti kontekste da se, nažalost, puno toga od ovoga govora proročkoga ostvaruje, nažalost. Dakle, ovo je 1982. godina. Rekli bismo tako davno, 30 i više. Kaže ona: doći će do trećeg svjetskog rata. Njega će započeti čovjek s turbanom na glavi, musliman. On će biti antikrist, kojega je na zemlju postavio Lucifer, dakle đavao. Podići će se još jedan snažniji u Siriji, kad ovaj završi svoj posao. On će uzrokovati razaranje i bol. On će biti razlog za mnoga slomljena srca i suze, te velik progon kršćana. Zemlju će potresati potresi, a on će biti veliki sotonski vođa. Kad vidimo današnje vrijeme, vidimo odakle su počeli sada strašni problemi. Mi nismo još, braće i sestre, trijezni ni budni što se zapravo događa na svjetskoj sceni trenutno. Možda nam je lakše da ne znamo, ali nije dobro da ne znamo istinu. Nije dobro da ne znamo što se sprema. Strašne se stvari događaju, dragi vjernici, u ovom našem, mi kažemo, naprednom i modernom vremenu, kada možemo pomoću tehnike najmanjeg mrava snimiti iz svemira, a najedanput mi ne znamo šta se to događa u svijetu i tko koga ubija ili kolje ili progoni. Sve se zna, samo ne znamo mi. Kreatori znaju, tvorci sotonskog plana znaju. Oni koji su podijelili noževe i mačeve onima koji danas kolju kršćane, pa se onda zgražaju kao, oni znaju sve. Na brojnim drugim mjestima imamo, doduše, privatnih objava i proročkih govora koji su jasno predskazivali stravične stvari koje će se događati, a one se danas događaju. Turban na glavi. Vidite da je svijet u strahu. Nijedan kutak zemlje trenutno nema mir, da je 100% miran i siguran. Strah vlada u podzemnim željeznicama, strah u zrakoplovima,
strah na cestama, strah od hrane, strah od GMO-a, strah od... A kad zavlada strah, a knez straha, zla, je Sotona, onda nam to govori da se pomalo, nažalost, ostvaruju planovi koji su negdje davno kreirani. Zato najprije ću vam, kao što sam vam sinoć rekao, nešto progovoriti o New Age-u, takozvanom novom dobu. Sve to nama izgleda kao utopija. I meni je dugo to izgledalo kao utopija, čak sam jedno vrijeme to istraživao, pa sam se okanio, velim, pa ovo je stvarno teorija zavjere, nema od toga ništa, to su puste priče nekakvih nadri znanstvenika, ljudi koji su tako ušli u područje da istražuju neke fascinantne podatke. Ali kad vidimo na terenu što se zbiva, ja svugdje uglavnom vidim potpis New Age-a koji se provodi kontinuirano, organizirano, gotovo na svim područjima našega ljudskog društvenog djelovanja. Opet vam ponavljam što sam vam sinoć rekao. To što ja i vi ne vidimo, ne znači da ne postoji. Znate sada koliko ovdje sad postoji različitih živih bića osim vas ovdje. To što ja ne vidim svojim okom prostim, ne znači da ovdje ne postoji život. Tu je život. Bakterije, molekule, atomi, insekti, sve je to puno. Ovo nije prazan prostor. To što mi ne vidimo, to je naš problem. Imamo uređaje da možemo vidjeti. Tako je u svijetu. Zato nas i zasljepljuju da ne vidimo. Zato nam i odvlače pozornost na druge događaje, da se djeca malo igraju s nekim stvarima, dok će oni veliki obavljati neke malo značajnije poslove. Zlo je mudro. Interes je mudar. Interes je mudar. Što je to New Age? To je zapravo pokušaj da dođe novo doba vodenjaka. Mi živimo sada, smatra se, u vremenu eri ribe. Riba je simbol kršćanstva. Vodenjak, simbol, dakle, magijskoga. Simbol nekakvih sila, ne Boga. I New Age je zapravo, oni kažu, izravno započeo s tim vodenjakom 1962. Dakle, oni već smatraju da je počela era vodenjaka tada. Ali jest. Tada je počelo naglo padati vjersko uvjerenje u zapadnoj Europi. Ja ne vjerujem da su baš samo pastoralni djelatnici propustili to. Ne vjerujem samo da su svećenici klonuli. Ne vjerujem samo da časne sestre moliteljice nisu izvršile svoju funkciju. Ne vjerujem da su roditelji prestali preko noći biti pobožni. Što se dogodilo? Pomalo, pomalo. Ubijanje svetoga, ubijanje duše, pobrkane vrijednosti, osjećaj relativizma, sve je dopušteno, sve probaj, mi sve možemo. Drugim riječima, mi smo zapravo bogovi, ne trebamo Boga. I to je uglavnom uzrok zašto se to tako brzo srozalo. Oni u New Age-u ne drže Boga stvoriteljem, nego neka bezimena snaga. Netko je gore nešto, neki prasak bio. Sve to u rukavicama. Neće on to izravno reći. Ne postoji New Age da ti kažeš tu je tu adresa, pokusat ćemo, hvala nis Marija, a vi ste New Age, daj mi vamo status vaš. Ne, nisu ni naivni ko mi. Dakle, Bog nije stvoritelj, nego bezimena snaga. Prošle subote sam mlađima držao malo duže o antikristu i masonima, večeras ću samo spomenuti o vama. Pa sam i rekao ovo, primjećujete li vi u našim medijima kako nekada i pjevači i sportaši, kad im se nešto dobro dogodi ili postignu zgoditak iz neke čudne situacije i kaže, ima gore neko ko to vidi. Ja sam potpuno uvjeren da taj koji izgovara
da on vjeruje u Boga, zna da je gore Bog. Ali već sami govor, ima gore neko. Da vidi neko. Braćo i sestre, nije gore ni neko ni, nego imenom naš Bog. Nije gore ni neko ni nešto, nego Bog. Ali vidite, pomalo mi prihvaćamo tu filozofiju izražavanja, a s jezikom, lingvistikom se zapravo vlada često. Kad izgubiš materinji jezik na drugom području, sada govorim, onda prestaješ biti identitet nacije, gubiš dostojanstvo. Ima gore netko koji sve vidi. Jeste li vi kad to izgovorili? Vjerojatno jeste, ali ne misleći da vi sada niječete Boga. Ali niječemo. Odakle je to došlo da to netko nego nešto tamo gore? Mi točno znamo tko je gore, što je gore, tko je se objavio, tko je naš Bog. Ako ne znamo, moramo to tražiti. Kaže Isus, dođite i vidjete gdje stanuje učitelj vaš, pa ćete me naći. Zato u ideologiju, New Age je ideologija, kao jedno civilizacijsko, filozofsko, antropološko usmjerenje, kuda kretati, što misliti, kako govoriti, kako se ponašati. U to spada puno toga. Nabrajam samo neke stvari. Zen budizam, joga, o njoj ću večeras, u jogi ću te. Dalje, kult vještica, teozofija, kultovi majke zemlje, mitologije, hard rock, sotonizam se preko njega često širi, znanstvena fantastika, koja ima za zadaću dovesti u kaos čovjeka, misleći da se može znanstvenim činjenicama, istraživanjima i metodama dokazivati nešto što je nadnaravno. A čovjek je tada uvijek zapravo izvan igre. To mi ne možemo. Ali New Age s tim sipa. Danas imamo čak i religijski pokret koji se zove scijentologija, scijentistički, dolazi od znanja, scijencija, znanje, znanost. Da je mozak glavni. A oni koji kreiraju zlo, oni znaju koliko je ljudski mozak zapravo ograničen, ali žele uvjeriti određene ljude da oni misle da su moćni i da s mozgom mogu susresti Boga. Nikad niko nije uspio. Do Boga je nemoguće razumom. Prvo se ide vjerom, a onda razum tek može razumijevati što je to vjera primila kao dar, kao milost, kao kairos. Dalje, samo ukratko govorim, oni obećavaju novo spasenje, novo otkupljenje, a to je zapravo izravno nijekanje spasitelja otkupitelja. Novo otkupljenje, to znači nije Isus otkupitelj. Oni kažu da se čovjek može sam spasti različitim tehnikama. E tu dovode sada ove neke prakse u koje čovjek se uljulja i misli ja mogu tako do više sile, neke opet neka viša sila. Nema više sile. Ili postoji Bog ili ga nema. Nema surogati Boga. Nešto, neka sila, kakva sila? Netko mora biti onaj koji upravlja ovim svijetom. Ako to nije Bog, opet netko drugi mora biti, moramo ga imenovati. A ne može biti netko, nešto, viša sila. Nudi nam se apstrakcija koja nas vodi u svijet zbunjoze, zbunjen čovjek. I oni zapravo kažu da čovjek ima novo rađanje, kao neka homeopatija, gdje se mi povremeno prisjećamo kao nekada svoga bivšeg života, a tu niječemo Boga, stvorca, stvoritelja. Niko nikada na ovom svijetu nije stvoren kao ti. Niko nikada na ovom svijetu neće umrijeti kao ti. I ako bilo što vjerujemo, drugo, da smo mi rođeni opet iznova nekakvom reinkarnacijom, mi niječemo Boga stvoritelja. Mi niječemo da je Bog stvorio čovjeka. Mi niječemo da je Bog dahnuo u nas duha svoga svetoga, duha životvorca. Sve s time niječemo.
ti i ja nismo kopije. To nas naša vjera uči. I mi to jesmo. A New Age nas želi na tom području već iskorijeniti. Kad ti nisi originalan, kad ti nisi poseban, nego si ti žrtva nečijih grijeha, pa se rodio zbog grijeha nekog tamo iznova, pa se iznova rodio, pa nova šansa života. Mi imamo samo jedan život, jednu šansu. Naš život je u Božjoj ruci. I New Age ima različite ciljeve kako dijeliti lekcije o svijetu. Oni djeluju na političkom, društvenom, ekonomskom, medijskom i davno zapisali. Vjerojatno se prevarili pa zapisali. Kako će uvesti sveopći sustav kreditnih kartica? Kada nije uopće bilo pojma o nekoj kartici da ti možeš doći na automati, tamo turneš, ono ti odota pare dadne. To je nesvatljivo. Kreditne kartice. I onda od toga sve razne druge kartice. Gdje si, što radiš, što govoriš, što misliš, s kim se družiš, s kim piješ, s kim dogovaraš, što radiš. Mi nismo svjesni u kakvom mi zapravo ludom svijetu živimo. Mi više nemamo privatnosti, a to je rušenje Boga u nama. Ni Isus nije htio bez ljudi koji su dolazi pred njega izgovarati njihove grijehe, njihove životne propuste, njihove slabosti. Poštiva svetost naše intime, naše osobe. A danas mi uglavnom više nemamo intimu. Sve se zna. U svakom trenutku sve mogu čuti što govoriš. Svugdje te mogu vidjeti. Nigdje se više ne možeš skriti. To je grozno. To je stravično. Stravično, braćo i sestre. Nismo svjesni možda. I što je konačno cilj New Age-a i onda njihovog glavnog hranitelja masonskih udruženja i loža je jedna jedinstvena svjetska religija, jedna jedinstvena država, jedna jedinstvena moneta sa onom karticom i jedan svjetski vođa. Šta smo rekli? 62. doba vodenjaka, oni kažu da je počelo. A kad su počela pomalo udruženja država, Europe, te malo oko čelika, malo oko uglja, malo oko prometnice, malo oko ceste, malo vrza, mrca, mrca i evo ti ga sada. Znate li vi da je Hrvatska u Europskoj uniji? Ti odeš u Hrvatsku, ja dočim prijeđem preko Imotskog, ja samo kleknem, to ti mažinu, tele, meda, svega ima. Niko ne snosi odgovornost što je lošije stanje u Hrvatskoj od kad smo ušli u Europsku uniju. Nitko to ne smije reći, jer oni koji vladaju su proizvod onih koji žele da tako bude. Ili se bavim boje i u strahu su to reći. A mi u Bosni i Hercegovini neizravno i ne znajući kako doživljavamo svoju pod navodnicima srebrenicu. Dalo nam putovnice, ljudi odoše trbuho za kruhom, riješit će lijepo Hrvate u BiH, ne treba ni rata, ne treba pucati, šta ćeš osvajati? Otvori kapije. Trbuhom za kruhom. Sve je to počelo 2001. godine, braćo i sestre. Još niko nije odgovarao za 2001. godinu. Ni od naših, ni od njihovih. Tada je počelo naše roblje. Da te iscrpi, da te isiromaši i da ti danas 2015. dane putovnicu i idi bez ispaljena metka, pade područje za koji se netko drugi bori. Nismo mi toga još svjesni. Nismo. Sve mi opet kažemo, pa moramo preživjeti. Da, razumijem ja to. A zašto je stvorena igra? Da naš čovjek ne može ovdje naći posla, da nema kruha. Duhovni seminar.
pod nazivom Ključna pitanja vjere i morala u izazovima modernog svijeta. Voditelj duhovnog seminara je fra Mario Knezović. Dalje, što New Age želi meditativnim sredstvima, a to su ove prakse različite, dovesti ljude u određenu drugu duhovnu sferu. E to je u ovom procesu stvaranja jedne religije. Ima ovdje zalijetanja i među kršćanskim zajednicama, pa i među katolicima. Ima tu puno susreta, povedi mlade i sad tamo zajedno su, oni mole se ko zajedno, znaš. Malo ovi, malo pravoslavci, malo muslimani, pa malo Buda, pa malo neki sijentisti, pa malo ovi, malo oni. I to bude krasno, lijepo, džabe jest, džabe pil, fino, brate mili. A gdje je Isus? Ali vidiš ti, Isus je i Muhammed moća. E to ti oni žele. Dakle, oni žele sljedeće, da su i Isus, i Buda, i Muhammed, i Krišna, i Sai Baba istoga ranga. E zato je onaj jučašnji svećenik iz Njemačke osuđen, što je rekao, ne može u kući biti zajedno Krist i Buda. Ili vjeruješ Budi, ili Kristu. U zatvor. U zatvor. Njihovi simboli su duga, vidite često, to je zloporaba naših lijepih boja. Po tim dugama se okupljaju različite udruge, istospolne, ove, one. Sve to u ime nekakve duge, tolerancije, svi smo mi isti, svi jednaka prava. Ne možemo mi biti isti. Nismo mi isti, braće i sestre. Ja sam fratar, ovo je čovjek, ovo je još momak nije zaženio, ovo je vamo tambura, ovo je majka. Kako smo mi isti? Pa ako smo mi isti, što si ti oženio svoju ženu, što nisi prvu koja je naišla ženska, odmah ljubi i pricni. Pa isti smo. Ista ti je. Oda na dvije noge, ima glavu, eto je. Ako smo isti, ja volim biti radikalan, braće i sestre. Ako smo isti, onda budimo baš svemu isti. Nismo mi svi isti. Neki dobrano na kamatama zarađuju, a drugi glad odrađuju. A mi isti. Ne postoji isti. Isus je jako protiv toga. Isus nikada nije uspoređivao svoje apostole čak i kazao, e vidi Petra, vidi kakav je on, pa vi ste isti. Ne, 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 ne. Uvijek imenom i prezmenom. Uvijek imenom. Osobno. Ne dajmo se da nas trpaju u isti koš. Onda će s nama u ime te ideologije matarati. Dakle, duga, njihov simbol, Neronov križ, krug s točkom, vidjet ćete ga negdje, kukasti križ, broj 666 koji se kasnije u sotonizmu pojavljuje. A djeluju u medijima jako dobro preko filmova, stripova, igračaka, videa. Preplavljuju našu djecu i jako vole našu djecu. Jako vole našu djecu, čak su i program napravili poseban RTL kockica samo za našu djecu. Ljubite deda Žika. A kardinal Norberto Rivera Carrera kaže o njima. Dakle, ja sve što ovdje iznosim, sve je zapravo ovo napisano uglavnom iz knjiga, iz pera naših teologa, kršćanskih znanstvenika, svećenika, kardinala, koji su ovo proučavali u najdublje dubine. Nisam ja ovdje izišao govoriti nešto što sam ja domislio tu tamo ispred crkve. Kaže taj kardinal, suočeni smo sa sotonističkim djelima, kao što je New Age, koji pokušava navesti čovjeka na krivovjerje i krivi život. Između ostalog, želi nas uvjeriti da smo mi sami bogovi. A to pomalo počinje s onom krilaticom, koja se danas isto uvrijedila, to je njihova, iz njihovog je to riječnika. Bog kao da, ali crkva ne. Odlično. Dođem ja na stadion, ne znam, nija Barcelone i kažem gospodi, gospodo, nogome da, ali lopta ne. Pa skači.
prndecaj se. Ali pomalo ovu filozofiju, pogotovo mlađi naraštaji koji nemaju iskustva, ne mogu se oduprijeti, to je na svim stranama navale. Pogotovo protiv ispovjedi, već je na zapadu klonilo. Svećenik može u Njemačkoj sjedi tamo, drvo će postati, neće mu niko doći ispovjediti. Jer ga uvjerilo, ti izravno govori, to je više silo, i reci, pa šta ti govorit nekome tu, a Isus je rekao apostolima, kome vi odriješite, bit će odriješeno. Nisam ja to izmislio, niti je biskup, niti je sadašnji papa. Isus je rekao apostolima, kojima odriješite grijehe, bit će im odriješeno i na nebu i na zemlji. A kojima svežete, bit će im svezano i na nebu i na zemlji. Ali mi danas sve možemo sami. Sami, s Bogom, jer smo mi kao bogovi. Što će se ja kajati? Pa nismo mi grešni ljudi. Sjeti se jučer Petra kad je shvatio da je grešan, kad je vidio Božju veličinu i ljubav. Kratko o masonstvu, samo kratko, jer to je posebno i dugo predavanje. To su vam polutajna, polujavna, ideološka, tajnovita udruženja. E sad, kad vam kažem da ima službeno do sad 50.000 knjiga o tome objavljeno, onda samo možete shvatiti koje je to more i koji ocean da jednu kap izvadiš. Puno znači i ne znači ništa. Uglavnom, nemojte biti naivni. Imamo masonstva i ovako, imamo i onako. Ima lažnjaka koji su tu da uvjere javnost da su nešto drugo, dobri, fini, plemeniti, krasni, humanitarno djeluju, a oni visoki zapravo odrađuju posao. Ovi su samo baza da dokažu svijetu kako to ništa nije baš tako opasno. Pa ni oni sami koji su članovi toga ne znaju da su oni to što jesu. Mnogi će reći da je to počelo već od Jeruzalemskog zida, a jedan misli da je masonstvo već počelo od trenutka kad je plaćen novcem da se laže da Isus nije uskrsnuo. I do dana današnjega nama judaizam, židovstvo ne može oprostiti činjenicu da je naš Isus uskrsnuo. Sve je drugo ok. To da Isus činio čudesa, da Isus bio silan, veliki čovjek, legenda, čudesa, ali da je Bog i da je uskrsnuo, s tim se ne mogu pomiriti. I zato su potplaćivali svjedoke da kažu da ih je neko ukrao Isusa, da su došli apostoli, odnijeli ga i tako. I na toj laži, plaćenoj laži, dan danas mnogi lutaju u neznanju, molit ćemo za njihovo spasenje, ali bojim se da sami biraju propast. Onda neki kažu da je to od Jeruzalemskog zida kad su plakali, zid plača, pa onda od Templara, od srednjega vijeka. Uglavnom, njihovo je u planu, isto kao što New Age, jer oni su samo krilo njihovo, gradnja novog svjetskog poretka. Okupljaju se u ložama, lože su vam kao njihovi hramovi, gdje je teško doći i snimiti, vidjeti šta se događa. A odatle dolaze ove lože, kad neko sjedi u uglednom mjestu, kaže bio sam u loži od njih, jer to je nešto počasno, veliko. Što se tiče crkve, već papa Klemen 12. i papa Pio 9. oni su oštro bili protiv bilo kojeg oblika i masonskog udruženja. Čak je papa Pio 9. toliko radikalizirao stvar da ih je nazvao sinagogom Sotone. Naravno, se digli, budući da je upotrebio reč sinagoga, to je simbol židovskog hrama, i Sotone, to je bilo strašno. Onda su kasnije masoni promijenili svoju taktiku, nisu izravno išli rušiti katoličku crkvu, nego pokušavaju iznutra svojim ljudima koje će regrutirati, ubaciti u redove. Zato često čujemo da kažu možda u Vatikanu ima koji kardinal ili mason, koji ne znam nija ugledni prelat, svećenik, sve je to moguće. Ja nemam informacije da jest, ali sve je moguće. Znajući njihovu moć i silinu, sve je moguće. Ostajemo na razini, sve je moguće. I oni uglavnom isto niječu da postoji pravi Bog, nego je Bog stvorio, zapravo svijet je stvoren od velikog arhitekta svemira.
Sin Boži je samo bio, kaže, dobar čovjek, činio čudesa, ali nije on Bog. I oni onda unutar svijeta djeluju čak često preko svojih masona bez pregače, tako i zovu. To su oni koji nisu izravno njihovi članovi, nego odrađuju za njih poslove, špijunske i ostale, donoseći dezinformacije kao nekakav kos i kao udba. Oni žele skršiti monopol katoličke crkve da je jedino u njoj spasenje. Mene jedno zanima, zašto je njima to važno? Zašto oni ne nose svoj projekt u redu, mi smo masonska loža i mi ćemo reći da je ovo istina, šta nas briga drugi? Vidite li, tu se mogu otkrivati klice zla. Najveći je problem, dakle sljedeće, da po Kristu dolazi spasenje. Što te briga ako će mene moj Krist spasiti? Ne, ne, ne može đavao to podnijeti. Ne može đavao to podnijeti. Zato se protiv toga bore. I pritiske vrše da se povuče čak izjava drugog Vatikanskog sabora da nema spasenja bez Krista, da nema spasenja izvan crkve. Jer žele stvoriti, kažemo, jednu tu religiju gdje smo svi mi pomalo dobri, humanističko društvo i tako dalje. Ali društvo bez Boga. Zato ga nema ustavu Europe. Nije to slučajno se dogodilo, pa nije bilo mjesta tamo. Najpoznatije njihove grupe su Bilderberg grupa, trilateralna komisija, takozvana Rotary klub i onaj Lions, točno se čita Lions, ali Lion se piše, L, I, obično. Nemojte ga miješati sa onim što sam malo prekao, L, Y, ne, SSS, to je kompanija. I oni zapravo tako djeluju. U Hrvatskoj su razvijeni uglavnom preko Rotary kluba. I zanimljivo je ovo, da je NDH zabranila masonstvo. Mnogi isto ga ištavaju, zato nije ni uspjela. A najveći problem što nas ne vole kao Hrvatsku, sad govori o Hrvatskoj, u Europi, u svijetu, je nevjerojatna zatečenost njih kako je Hrvatska mogla biti stvorena, a oni nisu to bili umješani. Ništa drugo. Kako je moguće da je Hrvatska stvorena, a masoni je nisu stvarali? Zato su htjeli da nas pregaze, da nas pobiju kao janjce na klanje, niko ne bi suze pustio. Suze jedne. Mi smo molili i oslonili se na Gospu, to su oni zaboravili. Nije ona slučajno, 81. došlo, Međugorje bilo, jel, dosadno, przna kuća, je malo doliću. Sve ima svoj red i redoslijed. Pripremali smo se da ne iđemo odmah iz komunizma nespremni, nego smo se 10 godina spremali za ono što je Bog predvidio nama kao izbavljenom narodu kojega je vodio iz zemlje Egipta u Kanaan, obećanu zemlju. E zato nitko nije Tuđmanu došao na pokop. Ne zato ni što ne vole Hrvate kao Hrvata, niti zato što su oni više prijatelji Srbima, niti zato što vole ovoga onoga. Ne mogu podnijeti da je stvorena jedna europska nova država, a da nije o masonski projekt. Šta je danas? Neću vam reći, rano još. Dakle, jednostavno čitajte o tome, imate Ivana Mužića, divnog teologa, svećenika, doktora znanosti, masonstvo Hrvata, smisao masonstva, potom Roberta Tafre, protokoli sionskih mudraca, novi svjetski poredak i tako dalje i tako dalje. Nažalost, neki njihovi projekti prolaze, što će biti od ovoga svijeta, ali to je najopasnije što stvaraju od nas brojeve. A Isus nikad nije htio da smo broj. Da smo jedna bezlična masa koja ne može ničim upravljati, stvore takvu igru, porobete, nemaš drugog izlaza. Najgora je situacija bila, još to ćemo pa ćemo pjevati, kad je Hrvatska ulazila u Europsku uniju, kad se govori, a koja je opcija druga? E to jest meni problem bio, koja je opcija druga. Zašto nemamo drugu opciju? Ko je to stvorio takvu igru da nema nikakve druge opcije? To je, kaže, jedino. A šta je alternativa kad dođu? Alternativu treba stvoriti. Treba je kreirati, ali ne. Sve poluge,
su bile njihove i ti nisi mogao tu ništa. Kad te ranije savlada, kad te ranije razoruža, kad te ranije dovede u roblje, u bescijenje, kad te ucijeni poslovima, kruhom, strahom, ti onda stvarno vidiš da je to izbavljenje. A zapravo široki prostran put vodi u propast. Duhovni seminar pod nazivom Ključna pitanja vjere i morala u izazovima modernoga svijeta. Voditelj duhovnog seminara je fra Mario Knezović. Nitko nije kao Isus, zato se mi ne trebamo u konačnici bojati, samo moramo otvarati oči da nas ti vuci u janjećem runu ne zavedu. Sada idemo na moralna pitanja. Vi ste vjerojatno čuli da postoji pet vapijućih grijeha u nebo. Koji sve zna, digni ruku. Sve ima lidi. Pet vapijućih grijeha u nebo. Činimo mi njih, samo ih ne znamo. To su krv Abelova, sodomski grijeh. Prvo ću o njima govoriti, potom se govori o tlačenju i zarobljeništvu, potom neisplaćenoj plaći i progonu siromašnih i udovica i nezaštićenih. Krv Abelova. Zapravo je to trenutak kada Kain ubija brata svoga zbog imovine i zbog taštine i ljubomore. To je grijeh vapijući u nebo. Ja mislim da je teško naći selo gdje nema barem jedan ovakav, nažalost, grijeh, gdje je brat brata ili ne znam nija, otac sina, ćerku ubijao zbog nekog interesa. Krv Abelova, to je na razini ovoj osobnoj, ali krv Abelova, vapijuće grijeha u nebo, događa se i danas barem u 1000 primjera, danas. Danas se ljudi ubijaju zbog interesa. Danas mnogi su ostali bez glave zbog borbe za moć, novac ili konkretno naftu i naftna polja. To je isto krv Abelova. I to donosi teško prokletstvo na ovu našu zemlju. Nemojte zato zbog imovine i imanja gubiti svoju dušu. Podaj bratu mrgi. Podaj mu ruku, podaj mu sve. Nemoj dizati ruku na brata svoga, na sestru svoju, na oca svoga. To je teški grijeh, u nebo vapijući i prokletstvo. Bolje ostati bez ičega nego bez spasenja. Drugi grijeh koji se tiče moralnog pitanja, o njemu ću najviše zato što je tema o moralu, je sodomski grijeh. Kakav je to bio grijeh? To je grijeh zapravo Sodome i Gomore. Vi koji ste bili u svetoj zemlji, vidjeli ste što se danas nalazi na području tih gradova Sodome i Gomore. Pustinja, jeziva depresija. Kažu da je to najdepresivnija jezivost na svijetu. Mrtvo more u kojem ni ribe ne mogu živjeti. U tom gradu su ljudi živjeli razvratno, bludničenjem. Došao je sodomski grijeh kada su anđeli, zapravo ljudi, Božji poslanici, došli taj narod obraćati. Onda su došli Lotu i kažu, daj da ih se namilujemo. Muškarci govorili tim muškarcima. Homoseksualizam je tada već počeo, razvrat, lezbijstvo. Nije bilo mjere, rodoskvrnuća. Majke spavale sa sinovima i da ne govorim te gnjusote. Bog upozorava narod da će propasti i sagorjeti od sumpora.
I pita ima li pravednih, i Lota je spasio Bog. I Lot je htio i druge da se spase. Svojih 5 zetova je htio spasiti. Ali oni su rekli, aha, ti si lud. Mi uživamo. I dolazi sumpor. I danas imaju arheološki ostaci da je to bio stvarni događaj. Ovo nije biblijska legenda. Stvarni događaj spaljenosti sve te gradova i te zemlje gdje je danas najdepresivnija točka ove kugle zemaljske. Gdje je bio sodomski grijeh, blud. Gdje su danas Sodome i Gomore? Rekla bi Josipa Lisac, magla svuda oko nas. Dobro, ja? Vidite li kamo svijet ide? Postajemo svijet opet bluda. Gdje se izgubila svaka mjera, svaki kriterij, čistoća se ismijava, predbračna čistoća se danas smatra da nisi skroz normalan, nešto što bom nije u glavi u redu. Da, to su isto govorili zetovi od Lota. Danas je to vrijeme, mi uživamo. Kad uzmeš ljudima taj stid, kad se stid izgubi, čovjek više ne može biti odlučan za moralne vrijednosti, niti može prepoznavati što je dobro, što je zlo. Zapravo su se oni umislili da su oni bili bogovi, ne treba ih nitko korigirati, što će njima tko reći, prepoznajete li danas kako se proziva i oni koji govore o ovim stvarima, šta se javlja crkva, šta to ima svećeni kazati. Onda su namjerno izmišljali brojne događaje koji nisu bili, brojne slučajeve koje su objavljivali po medijima, koji nisu bili dokazani, ali ko te pita? Kada te razapne, mi tek u vječnosti dobivamo satisfakciju, ali to je nama dovoljno. Razapnite. To je sve u tu svrhu, da postanemo društvo bez stida, srama, bluda, razvrata. Do takve mjere da postane to gadost ljudska. To je sodomski grijeh koji se danas utaložio. Kaže prva Petrova poslanica. Dakle, budući da je Krist trpio u tijelu, i vi se oboružajete istim mišljenjem, jer tko trpi u tijelu, okanio se grijeha, da vrijeme što vam u tijelu još preostaje, proživite ne više po ljudskim požudama, nego po Božjoj volji. Dosta je uistinu što ste u prošlosti i vremenu vršili volju pogana, hodeći u razvratnostima i požudama. Dakle, što nam Petar želi poslanici reći? Petrova poslanica. Naše tijelo mora sličiti tijelu Isusa Krista patničkoga. I što činimo od svoga tijela? Trpite da se borite protiv požude i da sačuvate svoju dušu od strašnog toga događaja. A danas se sodomski grijeh širi pornografijom, koja je dostupna od malog djeteta do svakoga. Nema interneta, nema da ti to možeš više zaštititi. To je nemoguće. I živjeti u takoj kaljuži, gledajući, promatrajući ljudske grijehe, zapravo u nama stvara jedan nutarnji razvrat, gubitak osjećaja za dobro, plemenito i čisto. Neki dan sam dolje opustan rekao, danas imamo jedan novi problem koji do sada nije bio problem. Ja sam ga tražio, zvao sam ove ljude koji istražuju spolnost, seksualnost, psihijatre, sociologe, psihologe, sve. Nije se čulo do prije možda 15 godina da imamo mi sada pornografske invalide. Ne samo ovisnice o pornografiji i ovisnike, to je druga tema. Toga je uvijek pomalo bilo, danas na izmet. Nego ljude koji su izgubili moć za spolni čin. Ja kad se prvi put susreo sa nekoliko osoba, jedan razgovor, normalan mladić, zdrav, fin, lijep, normalan.
dođe ti s takvom mukom da on ne može izvršiti bračni čin. Nije invalid telesni. Zašto? Jer cijeli život i svoju mladost proveo uz pornografske sadržaje, uz pornografiju se uzbuđivao, on više ne zna što je realnost. I zamisliti to, njegova žena, Bog da je blagoslovi i dao je dobro, ona toliko je imala razumijevanja da spasi brak, oni ne mogu imati čin, nego moraju na televizor pustiti pornografiju da bi onda mogli obaviti taj čin. I gleda on pornografiju, dakle zapravo na druge misli, a sa svojom i vlastitom ženom, vidite, to je svetogrđe. Ko nas je do toga doveo? Borovi, Drača, Kren, Kupina, Kamen, ne? E ovaj svijet o kojem sam vam u početku govorio, tu u tom grmu leži zec. Tu je nastala ta nametljiva proizvodnja da uništi čovečanstvo. Da nas iznutra sori. To je kao drvo, kad te iznutra sori, kad te izdeje drvo, možeš ti biti gorostas, šuplja jedna bura naiđe. O, vidiš kako je iznutra šuplja. I sve više, nažalost, ovih događaja imamo. Strašne su to stvari. Pavao Korinćanima piše: ne znate li da su tijela vaša udovi Kristovi? Hoću li, dakle, uzeti udove Kristove i učiniti ih udovima bludničkim? Ja mislim koju... Kako je Bog tako dobar? Nas stalno uspoređuje sa sobom, s Kristom i naše udove. Nipošto nemojte, kaže to, da od svojih tijela činite tijela bludnička. Ili zar ne znate, tko uz bludnicu prione, jedno je tijelo s bludnicom. Biće njih dvoje jedno tijelo, tako u bludu, tako i u čistoći. A tko prione uz Gospodina, jedan je u duhu s njim. Bježite od bludnosti, kaže Pavao. Svaki grijeh koji učini čovjek izvan tijela je, a bludni griješi protiv svoga tijela. Ili zar ne znate, tijelo vaše hram je Duha Svetoga koji u vama, koga imate od Boga. Te niste svoji, kupljeni ste i otkupljeni. Proslavite, dakle, Boga u tijelu svome. To nas Bog poziva. Proslavi Boga u tijelu svome. Borite se protiv ti napasti. Borite se, borite se, borite se. Ne znam šta bismo mogli učiniti, kako se i boriti. Strašno na sve strane. Pa danas ne možeš vidjeti normalnu reklamu, a da nije tamo izazovno. Starci postaju izazvani. Starci. Razgoličenost, razvrat, ponuda, reklama. Ti više ne možeš zajedno u obitelji gledati televizor s djecom, a da ne naiđu stidne i besramne stvari. To što u čošu stavljaš 14, 12, 16 broj godina, ne možemo mi stalno biti budni. Zbilja o tome duboko razmislimo o tom sodomskom grijehu, jer ovaj svijet grca u jadu. Mi, nažalost, nemamo mogućnosti, ali kako bi ja volio, sad kad sam na proputovanju, na seminar za London išao, i nećeš vjerovati, jedan čovjek, momak, 34 godina, Bože moj, što je to razoren život. Ja sam bio u civilu, onako, luto, ja vidim da je naš jezik, a i mi dvojica ćemo malo negdje porazgovarati, ima vremena gore pa napi. Kako je taj čovjek razoren? Pa to je nemoguće koliko je on partnerica promijenio. To je nevjerojatno. Kaže, to je hijena, on nije mogao noći svaku noć. A nažalost uvijek možeš naći. I srušen. On nema nikakvih više osjećaja, on nema ideala, on majku svoju mrzi, on majku prezire, sve nema, to je strašno. Jer je to moguće da takvi nekad dođu svjedočitima, nekad neki pišu, ali mi ne smijemo govoriti javno ko su, dok oni sami ne progovore. Ne smiješ ih čak ni nukati da svjedoče, dok oni sami ne osjete to. Strašne su to razvaline. Strašno. Još ćemo ove druge grijehe vapijuće samo spomenuti ukratko. Jauk potlačenog naroda. Evo, danas je jauk potlačenog naroda. A Isus, kad donosi novi zakon ljubavi, kaže, nema više Židov, Grk,
Nema više rob slobodnjak, svi ste jedno u Kristu. A mi danas imamo i dalje stvara se dužičko robstvo, to su robovi. Nije samo problem kredita što ga ne možeš vraćati, ti si rob, ti si zarobljen, ti ne možeš misliti, ti ne možeš slobodno odlučivati, ti se ne možeš oduprijeti zlo. Dužničko robstvo, kolonijalno robstvo novoga tipa. Dalje, jauk stranca, udovice, sirote, isto vapijući grijeh u nebo. To je ono što Isus govorio, što god učiniste jednom od ovih najmanjih, meni učiniste. Jauk sirotinje danas se čuje na sve strane. I ono što se kod nas dobro osjeća, peti vapijući grijeh u nebo je nepravda prema zaposlenom radniku. O tome piše knjiga ponovljenog zakona, Levijev zakonik, i kaže svaki, knjiga ponovljenog zakona kaže, svaki dan daj mu zaradu prije nego sunce zađe, jer je siromah i za njom uzdiše. Ja ne mogu shvatiti da čovjek ide na svetu misu, da kaže da je katolik, ima možda neku kompaniju, poduzeće, a mjesecima ne da plaće svome radniku. U redu ako i on nema. Ali da odaš na skijanje, ali da te se vida po ekskluzivnim večerama, ali da ploviš ovdje, ploviš ondje, ali da nisi smanjio ni svoj vozni park, nego i dalje glumiš facu, a tvoj radnik koji je kod tebe radio nije dobio plaću, a to nije socijalno ni ekonomsko pitanje. Prvo je ovo pitanje, vapijući grijeh u nebo. Nije slučajno sveti Franjo govorio braći svojoj, ako si brate, kaže, uzeo kaput od svoga nekoga susjeda, vrati mu ga, kaže, isti dan, jer možda je noć, neće se imati tu što za odjenuti. A mi danas smo postali tako nepošteni. Nepošteni. Možemo mi nemoći vratiti, ali možeš kazati, evo, ne znam šta ću, dođi pri čovjeka, ne mogu, muka mi je, možemo li šta zajedno učiniti, pa pokaži dobru volju. I ti, ako imaš radnike, propao posao, danas mnogi, nije lako biti poduzetnik danas, molite i za njih. Uvijek molite za one koji vam daju posao. Njima je stopu teže nego tebi. Pogotovo ima u nas zbilja divnih koji se trude i redovito isplaćuju plaće, puno takvih ima u Hercegovini. Ali ima i oni koji su ostavili svoje radnike kao roblje na cjedilu. A sve opet u ime onoga projekta o kojem sam ja na početku govorio. Jadne ljude zarobilo prvo i njih. Unovačilo ga. Moraš ili tako ili šta? E, ucijenio te. Nemojte, braćo i sestre, nikoga unajmiti ako su mu obećao dati tih 10 maraka, 100 već koliko je, dadni to. Namiri prvo one koji su za tebe radili, pa ako tebi što ostane, e to je tek onda tvoje, a ne obrnuto. Izgubi se osjećaj, čovjek postaje zvijer. Nekoliko stvari sada o jogi, onda ćemo kratko o eutanaziji, pobačaj i ostalo. Govorio sam da je navala tih istočnjačkih praksi sa željom da se sve pomuti. Mi u kršćanstvu imamo sjajne načine kako doći u susret s Bogom. Imamo meditaciju koja je duhovno, recimo tako, promišljanje susreta s Bogom. Imamo i kontemplaciju, još dublji način meditativnog pristupa Bogu. Kontemplativna i meditativna molitva. Ali danas kao pošast došla na jedan put joga i to pomodarstvo. Ide prijateljica, moram ja, i nije to ništa. Jest. Jedan je stručnjak dobro rekao, kaže, ja sam išao tamo i znam što je joga. Zašto idete? Kaže, zbog vježbanja, fizičkog, dobro. Kaže, na 100 drugih načina možeš bolje postići tijelo vježbu, ne trebaš ići na jogu. Nego oni pod izlikom i imenom tijelo vježbe zapravo tebe dovode u njihov duhovni svijet. Reikija, hinduizma, a njihovo je glavno vjerovanje da mi se opet iznova rađamo i da bježimo iz ovog svijeta. Dakle, oni kažu, ovaj svijet je iluzija i ti u jogi
bježiš iz stvarnosti ovoga svijeta i zaboraviš ovaj svijet. Stavimo točku. A što Isus kaže? Idite u svijet. Ne izbjegavaj ovaj svijet. Ne bježi od svoga križa. Ne bježi od svog životnog izazova. Kada je bio na brdu preobraženja zajedno sa svojim učenicima Ivanom, Jakovom i Petrom, kada je bilo divno krasno u tome sjajnome gledanju otvorenoga neba, rekao je, nećemo ovdje ostati. Idemo u svijet. Idite po svem svijetu, propovjedajte evanđelje. Samo ovo da shvatimo, dovoljno je znati da je joga obmana i zamka i izopačena nepotreba za naš narod. Jer to 100 puta imamo bolje kod svoga Isusa i u svojoj katoličkoj, kršćanskoj vjeri. Izbjegni svijet. To je opet pranje mozga. Zaboravi da ti je loše, dušo moja. Zaboravi da ti je loše. Bivši ni hrvatski predsjednik, nesreća od njega, Mesić je jedan put izgovorio duboku masonsku, nije on to zna, ne zna on to, nego izgovorio. Kad je on rekao narodu, kaže, vi ste puno sretniji, samo ne znate. Kada vi ste bogati, samo niste svjesni da ste bogati. E to je ta joga koja te zapravo iskorjenjuje iz ove realnosti svijeta, gdje nestaje odgovornosti, gdje nestaje križa, gdje ne smiješ imati bol i patnju, nego kako to nadići i ići neki svijet, ptičica, i onda mi naravno smo već gotovi, ljuljamo se, ne znamo realnost, a nema bez križa. Bez križa nema puta i spasenja. Ne bi Isus rekao nama, uzmite svoj križ i pojdite za mnom. On nas toliko voli, on mogao reći, pojdite samo onako za mnom. Ne? Sinoć smo rekli, svaka riječ tako duboka. Križ svoj uzi, pojdi za mnom. Mač boli, Marija, tebi će probosti srce. A ove prakse nas uče da mi to sve izbjegnemo. I oni kažu, treba izbjeći svoju karmu. A karma je kao tvoj životni problem i grijeh. I kad izbjegneš tu karmu, nećeš se kao iznova roditi, nego ćeš eto uživati neku nirvanu, blaženstvo vječno. A mi smo rekli da se jednom rađamo, jedan put umiremo. Ljudi smo od svog začeća do naravne smrti. Do naravne smrti. Sve drugo je opasna obmana i laž. Oni čak se čude, kako je to Isus mogao reći grešniku, razbojniku, ubojici da će biti u raju? Jer oni smatraju kroz ove karme da je on morao kao takav grešnik 100 života još ima da se ispere, pa rađaj se iznova, pa se rađaj, pa rađaj, pa rađaj, pa rađaj, dok okaješ kao naime neke svoje grijehe, dok u toj jogi ne odeš u tako u trans da si ti evo sad svidio se nekome gore, tom njihovom nekome. I oni ne mogu vjerovati kako Isus rekao, bit ćeš u raju. Kose se u svemu, s našom pravom vjerom. To što će neko raditi, što će raditi, nikoga vi nemojte ni osuditi, ni prezret unaprijed, nego probajte polako moliti za tu osobu. Moliti za tu osobu. U nekim drugim, u reiki ima čak inicijacija, krštenje u to. Znaš, saznaš sve ovako slučajno. Vjerujte mi, ja sam više doznao o tim stvarima i sasvim normalnih druženja s ljudima gdje se druži ovako i uvijek neko nakon bilo kojeg nekog događaja, čak ako smo negdje na sportu, zovne, bili mi mogli se malo porazgovarati sutra. Može, dođi. Pa šta sve ljudi urade? Dragi moj, Bože, šta urade i kako ostanu živi? Dopuštaju nekve inicijacije, nekve udruženja, nekakve seanse, zen budizam, pa tamo nad njim činilo neke čari. Pa nemojte to dopuštati. Samo Bogu svom se klanja, njemu idemo služi. Sve drugo nije od Gospodina. Daleko od nas neka to bude. Zaštitimo se svetim relikvijama Božim.
Pomoli se svako jutro kad pođeš, ma na svakom koraku izazov čeka. Vrebaju na nas. Vrebaju na tebe, na tvoju dušu. Zanimljiv si im, zato što si Isusov. I što god budeš više Božji, više ćeš imati poziva i napasti da te negdje netko uvali, da te savlada. To vam isto kad u rat idu oni vojnici. I sad imaš vojnika koji imaju skrupuloznu savjest, preosjetljivu. I neće pucat, neće ubit. I onda kad bude neko strijeljanje i kažu njemu, e ti ćeš sad. I on jednik, i mrtav čovjek. I oni ovako, evo ga, gotovo je. Sad je naš. Nakon toga, je zašto? Prvo mu kažu neće više ubijat. A, neće ubijat. A mi ćemo kazati da si ti sad strijeljao ovoga. A mi ćemo objaviti da si ti strijeljao. Hoću, ubijat ću. Nemojte samo objaviti. E, bravo. To ti je inicijacija vojna. Ista ovakva se događa na duhovno-intelektualnim razinama. Uvedete u igru. Napraviš prvi prijestup i grijeh, a on se oblizuje i kaže, evo ga, naš je. Zašto? Ti nakon toga uš izaći. On kaže, a izaćeš ti, jeli? A mi ćemo objaviti ovo tebi. Moglo bi se malo pročut. Dobro. Biću dobar. A, bit ćeš dobar, jel da? To je tako. Sve lijepo. Tako mnogi nas završe u sektama. O, kad je Bibliju čitaju, tumače, fino kula stražara, po njoj baš lijepe slike u Isusu, pa tak, sve polako, ispočetka te maze, paze i glade, ali kad upaneš u to roblje, ne da se izići. Ne da se izići i ne daju ti izići. Proguglajte malo, potražite svjedočanstva neki koji su uspjeli othrvati tom ropstvu, kakve su patnje prošli. Kakva krvarenja, nutarnja i vanjska. Niko ti ne daje slobodu nego Isus. Svaki dan ti kaže, ako hoćeš. Slobodu svetu nam je dao. Slobodu svetu. I nitko drugi pod ovim nebom ne daje slobodu nego Isus. Sve drugo su porobljivači. I zato stvaraju svijet ropstva. Svijet ropstva. Proizvode ratove, sukobe. Proizvode ratove. Proizvode. Tvornica rata. I što ljudi stradaju nevini? Tamo njih briga. Njima je lijepo. To je njima kao igra nama na kompjuter. Gdje djeca ubijaju one tamo. Ajmo malo Krim, ajmo malo sad Ukrajine, ajmo malo brce dole Siriju, ajmo malo Libiju. Što je neko dirao Libiju? Će li koji kad odgovarati za ubijene ljude? Ništa sad. Dole je kaos, dole je katastrofa. Niko ništa. Došli, lijepo poravnali. Dugove sebi otpisali. Sve pobrkali. I kaže, aj sad vi iznova, drčino, igrajte se. Dok mi opet ne dođemo, pa ti ja uši iščupan. Pa onda ima malo Sirija, pa ima malo Iraka, uništa, ima malo... Duhovni seminar pod nazivom Ključna pitanja vjere i morala u izazovima modernog svijeta. Voditelj duhovnog seminara je fra Mario Knezović. Jadni jezidi kršćani nevini kao janjce na klanje ih vode, kao janjce na klanje. I mi ti vodimo janjce na klanje. Sinoć sam rekao, zašto neće biti blagoslova Hrvatskoj? Neće dok se ovo ne promijeni. Evo. Službeno. 41 tisuća i nešto još više pobačaja prošle godine u Hrvatskoj. A rođenih 39 tisuća i 200 i nešto. Odakle nam pravo tražiti blagoslov? Odakle nam pravo pitati se kamo ovo idemo? Odakle nam pravo očekivati da bude bolje? Koljemo vlastiti narod. Koljemo vlastiti narod. Krvave su nam ruke. Krvave su nam ruke. A opet sve od onoga. Bestidno, blud i tako dalje.
Zato kod nas ovdje, kad se dogodi i trudnoća i curama mladima, čestitamo, hrabrite ih. Ovdje u ovu brojku, dobrano, više od 70% spada na predbračne pobačaje. Kad mi dan put jedan, negdje me u Zagrebu sreo, e, čujem ja, kada je kod vas u Posušju, kada je zatrudni prvašica, drugašica, šta je to dolje se događa? Kod nas toga baš ovdje nema. Hej, dušo mila, nema, to je pobacila sve. Naša javila svojoj mami, evo, zatrudnila sam, Bog je blagoslovio. Naša javila, rekao, to je velika razlika. Još uvijek imamo duše, još uvijek mi nismo savladani. Ma ne damo ovu Hercegovinu. Ne damo, braćo i sestre. Otrov nam šalju sa svih strana. Ma očuvat ćemo se mi s Gospom i s Isusom. Mi ako padnemo, evo, znamo priznati svoj grijeh. A nemoj činiti zlo. Nemoj činiti zlo. Danas imamo jednu revoluciju u Hrvatskoj koja zapravo šokira europsku javnost. Svi ginekolozi u bolnici Sveti Duh u Zagrebu, najveći bolnica, rekli su ne, u ovoj bolnici se ne vrše pobačaj. Sad je trenutno akcija molitve 40 dana, pred bolnicama ljudi mole, krunice. Možemo li mi početi moliti pred našim bolnicama, domovima zdravlja, uredima ginekologa, ne znam ja gdje? Mole, organizirali su se ljudi, vide da je to strašna pošast. Onaj ko ubija, sebe ubija, to je problem. I vi koji ste to učinili, nadam se da ste to ispovjedili, molite Gospodina, činite pokoru, postite povremeno za taj grijeh. Bog vam je oprostio, milosrdan je. Ali molite, molite da drugi to ne čine. Molite da očuvamo naš narod od ovoga krvoprolića. Stravično je to. Stravično je to. I onda poču pričati, e, nema ekonomskih predispozicija za djecu. Bog te pomoga, onda bi jedan Njemac, bogat Englez, Amerikanac, mogao imati 16 djece, on opet nema jedno ili dvoje. Ma što se opet lažemo? Opet projekt New Age-a koji nam bifla mozak. A gdje je pouzdanje u Boga? A gdje je pouzdanje? Gdje je pouzdanje da će 13. dijete, kao što je kardinal Puljić, biti kardinal? Gdje je pouzdanje da će Kuharić, koji isto bio 13. biti kardinal? Da ga majka nije rodila? Da ga je ubila, kao što danas Hrvatice ubijaju? I to još pjevaju, lijepa naša, ma šta lijepa naša, krvava naša, zločinačka naša, tvoja zločinačka. Dok to naš narod ne iskorijeni, i mi u Hercegovinu psovku, nema nam naprijed. Nema nam naprijed. Možemo savladati i masone i nazrijeti što je New Age i pobijediti ekonomsku krizu, ali nećemo naprijed. Mi dok smo rađali, dok smo život propagirali, mi smo bili Božiji. U što smo se mi to danas pretvorili? U bandu razbojničku. Zar može majka svoje dijete pod čedete ubiti? I to tako olako radi. To sad subvencije daje država da idu u Sloveniju, idu u Maribor. Subvencioniramo ubojstvo vlastite nacije, vlastitoga prokletstva. Plaćamo to. Krvarinu. Kao što je, kad je Isus izdavan, krvarina bila za njivu Lončarevu na brdu Lubanjsko. To dok ne prestane, nema nam blagoslova, niti će ga biti, ne može ga biti. Nije ga moglo biti ni Sodomi ni Gomori, jer se nisu promijenili. Ali Korozajinu i Becaidi jest, jer su se promijenili, obukli na sebe kostrijet i počeli svi postiti. Ono mi je tako fascinantno, od goveda, čak su i krave i koze i magarci i svi su postili. A mi zaboravili post. Mi zaboravili u Hercegovini post. Da se naši bake i djedovi ustanu i prođu pecima našim, to se razlače kotleti, bataci petkom korizmenim. To nikakva reda.
postali smo tako hajvan, izgubili se. Umrijećemo od gladi, ne možemo jedan dan bez mesa. Zato što smo izgubili osjećaj svetoga, tu je problem. Nemamo više nikakvih mjerila. Mi smo se neprimjetno počeli petkom ženiti, vidite li vi to? Nikad više svatovskih sala nije bilo, to znam provjereno. Kako su se prije ljude, više je bilo svadbi prije, a danas više svatovskih sala, manje ženitbi, a moramo čak i petkom, malo pomalo. Počme jedan, drugi i sad će ti utorak, sri. Sve se pomalo gubi. Naravno, nije ključno se ti oženio petkom, nedjeljom, subotom, ali vam govori kako mi pomalo poprivamo mentalitet trgovačkog društva. Pa moramo imati ekskluzivno, moramo mi to. A da ne govorim o nemoralu života prije braka. Nema, braćo i sestre, ja vas ovdje molim. Znam da mnogi na tom području patite, govorite svojim mladima. Ti kao majka i otac, ti kao brat i sestra, ti ne smiješ ni jednom jedinom rečenicom legalizirati, dopustiti i opravdati život svoga mladića i djevojke da žive stalno, glume muža i ženu, a nisu vjenčani u katoličkoj crkvi, a imaju za to uvjete. To je trajni grijeh, trajni grijeh. Pa ne mogu, šta nemaju? Pa nikad više soba u Hercegovini nije bilo. Koliko hoćete soba, a moraju biti zajedno. Prije, jedna jedina soba u kući, a opet nisu morali zajedno. Vidite, sad mi izmišljamo, pazite, zlo lako opravdava svoje promašaje. Nemoj, drago dijete, voliš li curu, voliš. Ajmo je ženiti. Zato digni kredit, plaćaj toj curi da stanuje od tvoga sina dalje. Bolje ti je zato digni kredit nego za novo auto. Nema glume života. Sve smo izokrenuli. Proba braka, proba života. Ma nismo mi ovdje, braćo i sestre, život nije generalna proba. Moramo život živjeti. Nije život generalna proba. Ne može mi se umrijeti, ja malo vidim kako je gorika, ako mi se svidi. Izgubili smo se. Brate, izgubili smo se. Šta je ovo, ja ne znam. Malo, pomalo. Zato što osluškujemo. Seriju, mi to mislimo, neće nama serija ništa. Oće. Kako neće? Ulazi u tebe podsvjesno, ti registriraš. Ljubakno ovo, ljubakno ono. Bio s ovom, bio s onom, bio tamo, bio vamo. Sve mi to pohranjujemo. Neko te serije proizvodi. Sigurno nismo mi ovi plemeniti. Nema mi novaca za to. Nismo se udružili. Čuvajmo se pobačaja. Eutanazija, tu je stanje jasno. Danas se o tome govori. Isto je to projekt. Pazite, ima jedan projekt tog novog svjetskog poretka, te nove super sile svijeta, gdje čak su imali plan da bude samo oko 500 milijuna ljudi na svijetu. 500 milijuna ljudi. A znate vi koji je najunosniji posao u nekim zemljama? Kastriranje. Kod nas se to malo ružnije kaže, kastriranje je lijepo rečeno. Agencije imaju po Indiji, po Kini, ljude kastriraju i to šutomice. E onda se Hrvati pitaju, ne znam sam vas spominja, jesam, ako nisam, to put ponoviti, kako je moguće da 24% Hrvata na jedan put postalo neplodno i ne može imati djecu? Zdrav, normalan, sve. Gdje si stajao? Šta si pio? Ko ti je u piće ubacio? Ništa ti ne znaš. Ništa mi ne znamo, braćo i sestre. Kako je to moguće? Em, ubijaš ih ovoliko, što je legalno plus ilegalno. Em, smo gotovo četvrtina stanovništva neplodna, bez potencijala života. Nije to nastalo onako jedući mrkvu i guljajući domaće kumpire. Neko se s tim bavi. To što mi opet ne znamo. Ko se bavi, kako je do toga došlo. A ti lijepo u disko, pa popi, pa popi, pa jednu, pa natoči još jednu,
pa drugu, pa treću, pa ti znaš šta u petoj piješ. Ne znaš ti šta piješ. Eutanazija je, dakle, ubojstvo jednako kao i pobačaj, jednako kao što pištoljem čovjeka ubiješ. Danas se želi to reći ubojstvo iz samilosti. Ne možemo mi nikakvo ime izmisliti da ima netko pravo sebi dati, ubrizgati otrov smrtonosti. Crkva je čak protiv smrtne kazne. Jer se daje šansa čovjeku za obraćenje, za promjenu. To što će on biti u zatvoru do kraja života, to je kaznena mjera. Ali na duhovnom području, unutarnjem, on se može obratiti. Može čak postati svetac, ubojice. Zato je protiv smrtne kazne. Jasno nam kaže deklaracija o eutanaziji naše katoličke crkve. Treba, kaže, ponovno sa svom odlučnošću izjaviti da nitko i ništa ne može nikoga ovlastiti da zada smrt nekom nevinom ljudskom biću, bilo da se radi o zametku ili embriju, djetetu ili odraslom, starcu, neizliječenom bolesniku ili nekome koji je u agoniji. Radi se naime o kršenju božanskog zakona, o povredi dostojanstva ljudske osobe, o zločinu protiv života, o atentatu na ljudski rod. Kada bi se legalizirala eutanazija, ko to bi od nas sa sigurnošću išao u ambulante? Ajmo ovako postaviti, zaboravimo sad 2015. 2027. je, dobro jutro, kako ste? Nema javne bolnice nijedne. Slušajte, nema javne bolnice, već sad plaćamo većinu, ali tada nema javnih bolnica, ti dolaziš u bolnice na liječenje i tamo si naravno šta? Ti si tamo zapravo potrošač. Oni tebe gledaju kroz 5, 6, 7 tisuća eura, vide, ne da im se, krkni injekciju, gotovo, umro, eutanazija i samilosti, viknuo je da želi, ne želi živjeti. Ko to nije viknuo nas? Bože, naše bake, pobože, Bože, sjeti me se, zovni me. Šta ti, Bože, bolje šikni? Ona je rekla, ne sad, gotovo. Šta si rekla? Ko će dokazat? Je li rekla, nije rekla, kako je rekla? Šta je vama bila? E to u tom smjeru iđe. Japan će bankrotirati uskoro. Znate li zašto? Jer ih zeznulo, nemaju mladost, imaju starce. I sada oni dva svoja bruto nacionalna proizvoda daju za starce. E, pazi, lakše je uložiti od toga milijarde, biliona jena ili dolara, da tamo prođe zakon o eutanaziji, pa svako drugi dan po kojeg starčića šikne ovom, šikne onom, pomalo će on to... To tome ide, nema to kakva samilost. Da meni neko kaže, ma ko je to bio milosrdniji nego Isus? Daj mi ga, nađi imenom i prezimenom, dovedi ga ovdje. Ko je bio milosrdniji od Isusa? Zašto on nikada nije, toliko su patili pred njim, od čireva bolovali, od neizlječive bolesti majka krvarila na sve strane, nikad nije rekao, daj, dan te što god, nek ide s ovoga svijeta. On je bio milosrdan. Ma koja to sotona se danas želi praviti milosrdnija od Boga? Evo to opet je taj New Age. Sotonine ideje. Ubijati. Ne može sotona podnijeti živo biće Božije. Ubijati ga treba. Jer čovjek je Božije stvorenje. Pa i nevjernik. I on je Božije stvorenje. I zamisli da ti dođu pričati da su oni milosrdni. Ubojstvo iz samilosti. Ma kako mu lipo nadje ime, kako se mi ne znamo ovako osjetiti. Lijepi moj milosrdni svijet. A što milioni danas djece umiru od gladi, a oni idu na mjesec gore, plaćaju milijarde miliona, a djeca im umiru u Africi od gladi. Nema samilost. Za njih nema ni injekcije da od ebole i zaštiti. Jer skupo je. 12 eura po svakom. Lakše je da ga nema. To je to vrzino kolo. Vidite vi, ja samo vam govorim natuknice. Vidite vi, kud mi? Kud ovo sve ide? Nemamo mi tu šta, kršćani. Vi kad raspravljate o tome, vi nemate vi tu šta razgovarati. Vi ako želite biti Isusovi, samo činite ono što Isus,
a Isusa danas autentično tumači učiteljstvo crkve na čelu s papom. Ne šide tamo samo teolozi, šide tamo svi mogući profili ljudi. Nema, ja mislim, ipak bi trebalo. Nemaš ti šta misliti. Dakle, nema pobačaj, ubojstvo, zlo. Čovjek je od začeća čovjek. Od začeća. Već smo se dobio je dušu svetu u sebi. To je sve sićušno, još veći zlo da ubijam. Pa onda propisalo možda do petog tjedna. Pa ja ne znam. To isto sad napiše zakon, prije podne ljude možeš ubijati. A prođe li minute za podne? Da se nisu sudio. To su te đavolske smicalice. Sve oni uokvire u zakone. Nemojte upast u to. Molite Boga. Kajmo se. Tražimo oprost. Ovo ima još ovi moralni pitanja. Dodijalo vam je. Preljub. Samo malo spomenuti. Kad su tamo napali, ha, kaže Mojsije je dopustio da se može otpustiti ženu zbog preljuba. A je, kaže, zbog okorilosti vašega srca. To znači, jednako vam je bilo. Rekao vam da možete ili ne možete, toliko ste zastranili. Zbog, pazi, kad ti je srce okorjelo, nemaš ti više osjećaja. Možeš raditi sve ako hoćeš. Teško je danas očuvati vjernost, upravo zbog navala ovoga sadržaja, zla, pornografije, seksističkoga, nametljivo to na sve strane, izgubio se stid, nudi se na sve strane to. Brate, i vi žene neke, ja ne znam to. To se nudi kuda će nestati. Pa daj se malo Bogu pomoli. Muški su svakako naopak i zato vama govorim. Jer vi kad nudite, on će iskoristiti, to ja, zato ja govorim. Pa daj malo, malo budi sveta majka, moli se, bori se, to napošću. To je sveti sakramen na tebe, tvoga muža. Čuvajte tu svetost, to je tako veliko i tako važno. Izazovi su veliki. Ne živimo mi izvan realnog svijeta. Ali duh mora biti jači od tijela. Duh će nadjačati naše tijelo. Zato vi morate na duhovnoj razini biti povezani muževi i žene. Na duhovnoj razini. Molit se. Molit se zajedno. Razgovarati zajedno. Iskazivati nježnost zajedno. Čuvati jedno drugo. Jer je strašno kad se to jednom dogodi, to ode daleko. To ode daleko. Onda problemi, rastave, brakovi, novo, nema ga. Srita s trećom, četvrtom, ne. To su teškoće velike. To je osjećaj privremeni, sad mi je lijepo. To je ko rok upotrebe. Ko na konzervi. Do 2018. ova je za upotrebu. Nakon toga već baci. To nas uči ovaj opaki svijet. Evo zato razmišljajmo o svemu. Neću vas više zamarati. Znam da planirate svoje vrijeme. Puno smo toga večeras dotaknuli. Možda nam je zbrka u glavi. Prostite ako sam vas bunio. Ne znam nija šta. Ali ako mi barem večeras opet zagolicamo svoje srce, da se vratimo svojem Bogu, da u njemu osjećamo svu toplinu i nježnost, da ga molim za blagoslov, poškropi svoju kuću svetom vodom, blagoslovi svoje dijete, blagoslovi svoga muža, blagoslovi svoju ženu, očuvaj se od napasti zloga, gledaj što ćeš vidjeti, što nećeš vidjeti, olako nam uđe potkroz svega i svačega i ne možemo se oduprijeti. A šta ću sad, kaže, a šta ću? Prije toga, šta ću sad, trebamo se angažirati. Prije toga. Evo, završit ćemo ovaj dan molitvom potpunog predanja. Dakle, potpunog predanja Otcu, Sinu i Duhu Svetome. Potpunog predanja. Da ništa ne ostane što bi moglo biti naše ili od ovoga svijeta. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Dragi Oče,
Hvala ti za dar Tvoga Sina Isusa, duše sveti. Privedi me istinskom obraćenju, privedi me k osobi Isusa Krista. Isuse Spasitelju, danas se potpuno predajem Tebi. Predajem se svim srcem svojim i svom dušom svojom. Molim Te, dođi moje srce na najintimniji način. Večeras Ti kažem da, Isuse. Otvaram Ti sve tajne svoga srca i molim Te, dođi, Isuse. Ti budi gospodar svega mojega života. Ja vjerujem u Tebe i prihvaćam Te kao svoga jedinoga gospodara i spasitelja. Ne zadržavam ništa, sve potpuno predajem Tebi, svoje zdravlje, obitelj, imanje, svoje zanimanje, svoje sposobnosti, svoje odnose s drugima, raspoređenost svoga vremena, uspjehe i neuspjehe. Predajem Ti, Isuse, sve i napuštam sve što je suvišno. Potpuno Ti predajem svoje shvaćanje stvari onako kako ih ja vidim. Predajem svoja opredjeljenja i svoju volju. Potpuno Ti predajem obećanja koja sam izvršio i ona koja nisam izvršio. Predajem Ti, Isuse, svoje slabosti i svoje snage. Predajem Ti svoja uzbuđenja i svoje strahove, svoje nesigurnosti i svoju spolnost. Posebno Ti predajem sva područja moga života u kojima sam najosjetljiviji. Gospodine, predajem Ti potpuno cijeli svoj život, prošlost, sadašnjost i budućnost, u bolesti i u zdravlju, u smrti. Ja od sada pripadam Tebi. Hvala Ti, Isuse. Poštovani slušatelji, stigli smo do kraja emisije Agape. Nadam se da ste i ovog puta čuli za sebe nešto korisno. Budni budimo i u svako doba molimo. Do idućeg puta, mir i dobro, želi vam urednik i voditelj ove emisije, fra Mario Knezović. Do slušanja.